Gospođo predsjednice. Ovo je korak u dobrom smjeru. Ne povijesni dan, jer nije valjda povijesni dan kad kažemo da račune moraju platiti oni koji su ih napravili. Naime, financijska i ekonomska kriza dobrim je dijelom rezultat nepromišljenog i neodgovornog ponašanja banaka, posebno kreditne politike široke ruke, koja je u konzekvenciji dovela do toga da banke tiskaju nepostojeći novac. Račun je došao na naplatu poreznim obveznicima i svima koji za to nimalo nisu krivi. To bi se sad trebalo promijeniti. Barem onaj dio tko plaća račun za nepodopštine. Ono što je opasnost jest da bankovni sustav postane ili ostane država u državi, da odgovara samo sebi, a raspolaže našim novcem kao temeljem za tiskanjem vlastitog kreditnog, virtualnog i zapravo nepostojećeg novca. Da banke ponovo postanu servis, a ne središte gospodarskih događanja u Europskoj uniji i državama članicama, valjda će se pobrinuti sljedeći sastav ovog Parlamenta. Hvala.